Ezekijela, 3. i 4. poglavlje. Nadalje mi on reče: Sine čovječi, jedi to što si našao, pojedi ovaj svitak i idi govoriti domu Izraelovu. Tako ja otvorih usta, a on mi dade jesti taj svitak. I reče mi: Sine čovječi, nahrani svoj trbuh i ispuni utrobu ovim svitkom što ti ga dajem. Tada ga pojedoh i bijaše mi u ustima sladak kao med. I reče mi: Sine čovječi, idi, otiđi k domu Izraelovu i govori im mojim riječima, jer nisi poslan narodu nepoznata govora i teška jezika, nego domu Izraelovu. Nek mnogim narodima nepoznata govora i teška jezika, čije riječi ti ne možeš razumjeti. No da sam te k njima poslao, oni bi te poslušali. Ali dom Izraelov te neće poslušati, jer mene ne sluša. Jer je sav dom Izraelov bezobrazan i okorjela srca. Evo, učinio sam jakim tvoje lice protiv njihovih lica i tvoje čelo jakim protiv njihovih čela. Tvoje sam čelo učinio poput dijamanta tvrđeg od kremena. Nemoj ih se bojati i ne daj se zaplašiti njihovim pogledima, premda su dom buntovnički. Nadalje mi reče: Sine čovječi, sve moje riječi koje ću ti govoriti primaju svoje srce i slušaj svojim ušima. I idi, otiđi konima iz sužanjstva k djeci svoga naroda i govori im i reci im: Ovako govori Gospodin Bog, poslušali oli ili ne poslušali? Tada me duh podiže uvis, a za sobom čuh glas silne tutnjave, gdje govori: Blagoslovljena slava Gospodinova s mjesta njegova. Čuh i zvuk krila onih živih bića koja su doticala jedno drugo, i štropot kotača sučelice njima i zvuk silne tutnjave. Tako me duh podiže uvis i odnese me, te pođoh u gorčini, u jarosti svoga duha, ali ruka Gospodinova bijaše snažno nadamnom. Tada odoh konima iz sužanjstva u Tel Abib, koji su živjeli kraj rijeke Kebar, i sjedoh ondje gdje su oni sjedili i ostadoh zaprepašten među njima 7 dana. Pri svršetku tih 7 dana dođe mi riječ Gospodinova rekavši: Sine čovječi, učinio sam te stražarom domu Izraelovu. Stoga slušaj riječ iz mojih usta i upućuj im opomenu od mene. Kada zlome kažem, zasigurno ćeš umrijeti, a ti ga ne opomeneš. I ne govoriš mu kako bi zloga odvratio od njegova zla puta, da mu život spasiš, taj će zli čovjek umrijeti u svojoj krivici, ali njegovu ću krv tražiti iz tvoje ruke. No ako opomeneš zloga, a on se ne odvrati od svoje zloće ni od svoga zloga puta, on će umrijeti u svojoj krivici, ali si ti izbavio svoju dušu. Ponovno, kada se pravednik odvrati od svoje pravednosti te čini nepravdu, a ja postavim zapreku pred njega, on će umrijeti, zbog toga što ga nisi opomenuo. On će umrijeti u svome grijehu, a pravednost koju je činio neće se spominjati, ali njegovu ću krv tražiti iz tvoje ruke. No ako ti opomeneš pravednika da ne griješi pravednik i on više ne griješi, on će doista živjeti, zato što je upozoren, a i ti si izbavio svoju dušu. I bijaše ondje na meni ruka Gospodinova i reče mi on: Ustani, pođi u ravnicu i govorit ću ondje s tobom. Tada ustadoh i pođoh u ravnicu.
I gle, slava gospodinova stajaše onde, kao slava koju vidjeh kod rijeke Kebar i padoh Ničice. Tada duh uđe u mene, postavi me na noge i prozbori sa mnom i reče mi, idi zatvori se u svoju kuću. Ali ti, sine čovječi, evo, na tebe će oni konopce staviti i svezati te njima i nećeš među njih izlaziti. I učinit ću da ti jeziku za nepce prione, da budeš njem i nećeš ih više koriti, jer su dom buntovnički. Ali kada prozborim s tobom, otvorit ću ti usta, pa ćeš im reći, ovako govori gospodin Bog. Onaj ko sluša, neka čuje. Onaj ko propušta, neka propušta, jer su dom buntovnički. Četvrto poglavlje. A ti, sine čovječi, uzmi crijep, stavi ga predase i nacrtaj na njemu grad, i to Jeruzalem. I postavi opsadu protiv njega i sagradi protiv njega tvrđavu i naspi protiv njega bedem, postavi i tabor protiv njega i razmjesti protiv njega uokolo ovnove za probijanje bedema. Zatim uzmi željeznu ploču i postavi je kao željezni zid između sebe i grada. Okreni svoje lice k njemu i bit će opsjednut i postavit ćeš opsadu protiv njega. To će biti znak domu Izraelovu. Potom legni na svoju lijevu stranu i stavi na nju opačinu doma Izraelova, nosit ćeš njihovu opačinu prema tome koliko dana budeš na njoj ležao, jer na tebe sam položio godine njihove opačine prema broju dana, 390 dana, tako ćeš ti nositi opačinu doma Izraelova. A kada ih dovršiš, legni na svoju desnu stranu, pa ćeš 40 dana nositi opačinu doma Judina, odredio sam ti po dan za svaku godinu. Stoga ćeš upraviti svoje lice prema opsjednutom Jeruzalemu i neka tvoja mišica bude otkrivena i prorokuj protiv njega. I evo, ja ću staviti užad na tebe i nećeš se moći okrenuti s jedne strane na drugu dok ne dovršiš dane svoje opsade. Uzmi si pšenice i ječma i graha, i leće, i prosa, i slanutka, i stavi to u jednu posudu, pa si načini od toga kruh, prema broju dana koje ćeš preležati na svome boku, od toga ćeš jesti 390 dana, i jelo tvoje koje ćeš jesti bit će odvagnuto 20 šekela na dan, jest ćeš ga sa vremena na vrijeme, i vodu ćeš piti na mjeru, šestinu hina pit ćeš je s vremena na vrijeme. To ćeš jesti kao ječmene pogače i peći ćeš ih na očigled njima na ljudskome izmetu. I reče gospodin, upravo tako će djeca Izraelova jesti svoj nečisti kruh među poganima, kamo ću ih i zagnati. Tada ja rekoh, a gospodine Bože, evo duša mi nije okaljana, jer od svoga djetinjstva i sve do sada nisam jeo od onoga što bi samo uginulo ili bilo rastrgano, niti je u moja usta ušlo odvratno meso. Tada mi on reče, evo dajem ti kravlju balegu umjesto ljudskoga izmeta i pripravljat ćeš svoj kruh na njoj. Nadalje mi reče, sine čovječi, evo prelomit ću štap kruha u Jeruzalemu, oni će jesti kruh na mjeru i u brizi i vodu će piti na mjeru i sa zemljom, da bi im moglo ponestati kruha i vode. I iščuđavat će se jedan drugome i izginuti zbog svoje opačine.